Od genocida u Srebrenici prošle su 23 godine. Nakon što je Fahrudin Muminović odlučio da više ne želi biti zaštićeni svjedok, BiH javnost je saznala potresnu priču mladića iz okoline Bratunca, koji je kao šestogodišnjak preživio masovno strijeljanje. Danas ga je posjetio federalni ministar za raseljene osobe. Život ovog mladića uskoro bi mogao dobiti novu, bolju dimenziju. Kako je ranije otkrio novinarima političkog magazina Mreža, za Fahrudina Muminovića život je stao 14. jula 1995. godine. Tog su mu dana zajedno sa svim muškarcima i dječacima rodnih Urkovića streljali oca i on je bio u koloni za strijeljanje. Spasio ga je Srbin iz Vornika. Obojica su bili zaštićeni haški svjedoci i pomogli u dokazivanju genocida. Fahrudinova životna priča obišla je region i jedna je od najpotresnijih. Hvala Bogu, dobro je. Danas živim kod Bratunca, selu Urkovići. I tako, hvala, dobro je sad za sad. Hvala vam što ste došli, što ste me obišli, što ste pomogli. Mnogi su desetočlanoj porodici Muminović obećavali pomoć proteklih godina. Meni dolazili pred kuću, napravi spisak, ti bi rekao, još nudi, ba, ili ćeš kravu, ili ćeš ovce, ili ćeš... He, i kako ode više, nikad ga nema. Godinama ignorisan i zaboravljen od vlasti i onih čija je dužnost pomoći srebreničkim žrtvama, sada će napokon dobiti vlastiti dom. Tako da su oni izrazili želju da im se nabavi neka freza, jel, kako bi na neki način pospješili svoje gazdinstvo. A s druge strane, preduzeće Klasara, gospodin Rusmin Hrvić je izrazio želju da podrži, jel, ovu porodicu time što će im obezbijeti jedno radno mjesto u Srebrenici. Nameće se pitanje kako niko u ovoj državi nije ranije pomogao Fahrudinu Muminoviću. Moguće je tako što vi imate te institucije i procedure koje jednako tretiraju sve ljude. Svjedok genocida, donedavno zaštićeni haški svjedok, nevidljivi čovjek za državu, vlast i društvo, uskoro bi umjesto noćnih košmara mogao imati snove o boljoj budućnosti, u svom i na svom. No ostaje otvoreno pitanje koliko je slučajeva poput Fahrudinovog u Bosni i Hercegovini za koji još uvijek ne zna niko.